U novom izdanju najčitanijeg BH magazina Azra čitajte. U velikom intervju za Azru Suzana Mančić govori o danu kad je upoznala budućeg zeta, te otkriva kakav odnos ima sa zaručnikovim kćerkama i zašto je potpisala predbračni ugovor. Alen Islamović, s porodicom ću donijeti odluku o odlasku iz rock'n'rolla. Ispovijest Ameli Velić, nakon 17 godina ponovo sam stala na svoje noge. Mame uvijek nađu rješenje, na posao s djetetom, zašto ne? Donosimo i sve detalje 60. dodjele nagrada Grammy. O mladoj Ahed Tamimi priča cijeli svijet. Moj san je da vidim Palestinu slobodnu i upoznam Neymara. Poznati ponovo na fakultetima. Marin Čilić i Roger Federer, za sve su krivi Maldivi. Maja Salkić, na prvu audiciju sam otišla stopajući s mamom. Praznik za oče fešinistica, Parijska sedmica mode, nikad nije bila uzbudljivija. Mediha Muslijović otkriva svoje beauty tajne. Nova Azra od sutra na kioscima širom Bosne i Hercegovine.